Ide to meni. Evo, dobrodošli u još jednu emisiju Željko Marušić i gosti. Miljenko Babić je predsjednik Hrvatske zajednice Crkve Isusa Krista Svetaca posljednjih dana. Kada sam ušla u njihovu crkvu pred nekoliko godina, oduševili su me jednostavnost zgrade, skromnost i neopisiva ljubaznost. Sve to jamačno ćete osjetiti i u našem razgovoru. Stanujem na Jarunu, a Vrbanicu jako blizu, u Zagrebu naravno. I tamo se nalazi, kažu, Mormonska crkva, poznata po košarkašu Ćosiću koji je doveo, kažu, tu vjeru u Zagreb. I onda me sestra nazvala koja odlazi tamo na engleski jezik s vremena na vrijeme, na učenje naravno, kaže, oni peru auto u subotu, besplatno podio, peri auto, pa onak, pa si malo pogleda, jako je zanimljivo. I stvarno je tako bilo. Govorim o crkvi Isusa Krista, Svetaca posljednjih dana. Posljednjih dana. Evo, ispravio me moj gost, gospodin Miljenko Babić, predsjednik Hrvatske zajednice crkve. Hrvatske zajednice. E sad, smijem li reći mormonskih crkvi? Ma, nema problema s time, ali to nam je doista nadimak samo. To je nadimak, da. Ono što većina ljudi ne zna, taj nadimak je zapravo došao iz jednog pogrdnog. Da, gdje su protivnici crkve početkom 19. stoljeća zapravo pokušali na jedan pogrdan način se obraćati prema. Tako je. Međutim, onda su članovi crkve okrenuli loptu i prihvatili to kao nadimak i tako se to i održalo. Ovako, kada čovjek vidi zgradu, jako je lijepa, jednostavno, ja bih rekao, ko nekakva protestantska crkva. Mm-hmm. Nije li tako? Da, tako izgleda. Naši arhitekti u crkvi, kada idu malo, kada postoji potreba za gradnju kapela, onda obično odu i pregledaju područje, kulturu i tako dalje. I onda nastoje nekako uklopiti te građevine u okruženje u kojima će onda biti izgrađene. Vaša crkva je, govorim kao građevini, vrlo zanimljiva. Naime, uh-huh. kad se uđe unutra, niz je predavaonica, uh-huh. koje nisu samo vjerskog karaktera. Uh-huh. U sredini, negdje sa lijeve strane, se nalazi krstionica. Tako je. I onda se odlazi na kat i onda je naravno prostorija između ostaloga za bogoslužje. Tako je. Spomenuo sam engleski jezik. Uh-huh. Zašto? Vjerujemo da je poznavanje svjetskih jezika vrlo bitno za nas danas i u svijetu u kojem živimo. Poznavanje jezika kao i poznavanje bilo kojeg obrazovnog područja čini nas samo bogatijima, a mogućnost komunikacije sa ljudima na nekakvim svjetskim jezicima čini nam svijet dostupnijim. Nažalost, naš hrvatski jezik je maleni jezik, ali engleski je već svjetski i puno lakše nam se sporazumijeva. Ali je zanimljivo da to predaju vaši, kako bih to nazvao, propovjednici? Misionari. Misionari, širitelji vjere. Tako je. To su sve mladi ljudi iz niza različitih zemalja, istina, najviše ih je iz Sjedinjenih Američkih Država, ako se ne varam. Ali sam upoznao, recimo, mladu, krasnu djevojku Matuško iz Njemačke i iznenadio sam se kako ona, pa njena kolegica iz SAD-a, savršeno govore hrvatski jezik. Naši mladi misionari se doista trude. Postoji jedna tajna, oni imaju centre za obuku gdje provedu određeni broj mjeseci prije nego što dođu u državu, gdje uče zapravo jezik od podučavaju ih misionari koji su već odslužili svoje misije i vratili su se kući. Tako da oni dođu ovdje već sa nekakvom razinom početnom znanja jezika, ali onda ih onako dosta bacimo u vodu, već morske pse i onda nemaju izbora nego snaći se i naučiti jezik čim prije. Da, inače u Mormonskoj crkvi
Sad je to dobar izraz, više nije pogrdan, znači koristit ćemo ga i da ljudima bude bliže. Znači u Mormonskoj crkvi ti misionari su mladi oko 2 godine u tome, je li tako? Da, sestre misionarke obično služe negdje 18 mjeseci, dok mladići služe 24 mjeseca. To su mladi, simpatični ljudi, lako ih je i dečke lakše prepoznati na cesti, vrlo pristojni. I recite, kako je to, budući da ste i sami bili misionar, kakav je to osjećaj nekome prići, pristupiti, možda pokucati na vrata, reći evo promičem vjeru, a on kaže ne zanima me i lupi vam vrata pred nosom. Ja moram priznati iz vlastitog iskustva, kada sam ja tek došao na svoju misiju, prvi puta kada sam pokucao osobi na vrata i predstavio se tko sam i ona mi je zalupila vrata pred nosom, ja sam bio oduševljen sa tim. Da. Sam i to doživio. Nakon nekog vremena to vas počne malo tišiti, jer imate poruku koja je doista poruka radosti. Nešto što donosi vama veliku radost u životu i znate da može donijeti drugima, i onda kada vam neko baš ne želi apsolutno ništa, pa čak ni 2 minute od svog vremena odvojiti na to, onda to zna malo putišti. Tako je, da. Stanka, pa dalje. Znači, mormonska vjera nije baš tako stara u smislu nastanka. Mm-hmm. Hajde, ispričajte nam u nekoliko rečenica o čemu se radi. Okay. Sami počeci kreću na početak 19. stoljeća, kada je mladić u dobi 14 godina imenom Joseph Smith živio u području, sjeverozapadnom području Sjedinjenih Država, zapravo i sam tražio odgovor na pitanje koja je koja vjera ispravna. Živio je na području gdje je bilo puno različitih denominacija u vremenu kada je bilo puno propovjednika i svi su tvrdili mi smo ispravni. To ga je mučilo jer je primijetio da mnogi zapravo različito tumače iste odsjeke Biblije. U svojoj potrazi okrenuo se zapravo i sam Bibliji i otkrio stih u Jakovljevoj koji kaže da trebamo pitati Boga koji rado daje. I jednoga proljetnog dana 1820. otišao je u šumarak i pomolio se. I kao odgovor na svoju molitvu, potpuno neočekivano, objavili su mu se nebeski Otac Isus Krist i podučili ga o nekim važnim istinama. To je bio samo početak njegovog puta, na kojem je on zapravo bio pozvan da bude prorok, kao što je bio to i Mojsije ili Abraham. Kasnije je imao brojna druga viđanja, anđela, samog spasitelja također, i dobio je zapravo zapovjed da prevede drevno sveto pismo sa zlatnih ploča na engleski jezik, što je on činio to. Da. A dakle, zlatne ploče? Zlatne ploče zapravo bile su pohranjene u obližnom brdu gdje je on živio. One su sažetak zapisa koji su vodili proroci koji su živjeli na drevnom američkom kontinentu, a zapravo su potekli od... Cijeli taj narod koji je tamo živio potekao je od obitelji koja je 600. godine prije Krista napustila Jeruzalem pod vodstvom proroka i naselila se u drevnim Amerikama. To je, tako je došla Mormonova knjiga i kasnije došla i zapovjed da se uspostavi crkva. I imate i svoju vlastitu knjigu. Tako je. Na nevjerojatno tankom papiru, ali knjige ima. ima 570 stranica. Uz mormonsku vjeru se vezuju razne priče. Mm-hmm. Mnogoženstvo. Mm-hmm. Njega više nema. Ne, nema ga već više od 1. stoljeća. Ali se stalno spominje.
Da, nažalost, zato što nas se povezuje sa organizacijom koja također vjeruje u Mormonovu knjigu, ali nema nikakve veze sa našom crkvom. Mm-hmm. Naši proroci i vođe crkveni su vrlo jasno rekli da je došlo vrijeme krajem 19. stoljeća da se iz raznih razloga ta praksa obustavi i nitko danas ne može biti član crkve, a da prakticira mnogoženstvo. Kad ste krenuli u Mormone? Ja sam postao član u kolovozu 99. S koliko godina, ako smijem pitati? Sa 19. S 19. I što ste, ponovno kršteni? Tako je, tako je. To mi nije jasno. Imao mm-hmm. sam gosta iz Pentekostne crkve, pa sam ga zaboravio pitati. Ako ste već jedan put kršteni, zašto ste ponovno kršteni? Jedna od poruka koju je Joseph Smith dobio, što sam spomenuo, je da je nakon smrti Isusa Krista i nakon smrti apostola zapravo došlo do gubitka mnogih istina i otpada od istine koju je Isus Krist naučavao. I u tom trenutku Gospodin je odlučio oduzeti svoju ovlast koju danas zovemo svećeništvo sa zemlje. Da bi crkva mogla biti uspostavljena ponovno, Gospodin je poslao ovaj puta kao uskrsle osobe Petra, Jakova i Ivana da zarede Josepha Smitha i Olivera Cowderya, njegovog suradnika, u potrebno svećeništvo. Kada je crkva uspostavljena, svi koji su željeli postati članovi crkve morali su biti ponovno kršteni ispravnim svećeništvom. Postoji ta knjiga Mormona. Uh-huh. Postoji Biblija. Uh-huh. Koliko je Bibliju korištena u toj knjizi Mormona i koliko Bibliji vjerujete? Mi vjerujemo Bibliji. Zapravo jedan od članaka vjere naše crkve je da vjerujemo da je Biblija riječ Božja u onoj mjeri u kojoj ona je ispravno prevedena. Mormonova knjiga i Biblija zapravo idu ruku pod rukom i međusobno se podržavaju u naucima. U Mormonovoj knjizi se čak Biblija i spominje kao mm-hmm. zapis koji će proizaći od strane Židova. Mm-hmm. Uranjate čitavog čovjeka kada ga krstite. Tako je. Nema škropljenja. Nema. Malo ste drugačiji. Pa mislim da ako pogledate, mnoge protestantske vjere imaju isti ovaj postupak, jer je škropljenje nešto što je došlo kasnije. U vrijeme Isusa Krista krštenje je bilo vršeno, i ranije je krštenje bilo vršeno potpunim uranjanjem. Da. I onda je tu glas koncila. I čitam internetsku stranicu: Mormoni su užas, Mormoni su zlo i pokora, Mormoni ne priznaju crnce. Kada ste vidjeli crnca u mormonskoj crkvi? Evo, nedavno. Sa nekima od njih sam i služio na misiji. I sad kako mogu vjerovati katoličkoj crkvi ako me laže, a propovijeda istinu? Mislim da je to odgovor koji bi svaki čitatelj trebao za sebe odgovoriti. Ono što je dobro je da, kada se već bavimo takvim pitanjima, da uvijek pristupimo i izvorima i provjerimo sa izvorima o čemu se tako radi. Tako bi trebalo biti. Tako je, da. Dakle, imali član crnih članova naše crkve, crnaca apsolutno, u Africi imamo jako puno članova koji su crnci, isto tako i u bilo kojem drugom dijelu svijeta. Čekam sada demant. I sad, evo ga, još jedno zgodno pitanje. Bavim se bioenergijom i ciljem ljude. Je li je to za vas nešto bogohulno? Ne, ja sam poznavao jednog člana koji je to isto radio. Ne vidim osobno ništa sporno po tom pitanju. Pomaže se ljudima. Apsolutno. Čini se dobro djelo. Nije li tako? Apsolutno. I sad još, sada dolazi grdo pitanje. Ovo je sve bilo onako. Po čemu mogu znati da je mormonska vjera prava? Svi izbjegnu taj odgovor kad pitam. Po čemu je vaša crkva prava? Jedno od... Dečki iz režije, hvala na poticaju.
Jedno od, ajmo reći, molbi koje se svaku osobu moli kada istražuje za sebe. Mm-hmm. Je li crkva Isusa Krista, svetaca posljednjih dana, doista to što tvrdi, a to je obnovljena crkva Isusa Krista, jest da ne vjeruju zapravo nama na riječ, niti misionarima. U Mormonovoj knjizi postoji obećanje da ako ćemo čitati Mormonovu knjigu, to je obećanje koje je posljednji prorok, odnosno pretposljednji, stavio tamo, ako ćemo ju čitati i razmišljati o njoj i usporediti istine koje u njoj nalazimo sa istinama koje znamo iz Biblije, te pitati Boga u ime Isusa Krista je li ona doista istinita, Bog će nam očitovati to moću Duha Svetoga. Tako da, kada dobijete odgovor od nebeskog Oca po moću Duha Svetoga, tko to može osporiti? Znači, to nešto u vama. Nešto u vama što osjetite i to je to. Tako. I za kraj, imate tu školu engleskoga gdje je svatko dobro došao, neovisno je li vjernik općenito ili vaše crkve. Tako je, uopće ne bi to, jel imate vjeru, nemate, jel pripadate crkvi ili ne, konverzacijski tečajevi su besplatni, imamo početni, srednji, napredni tečaj, održavaju ga naši misionari koji su izvorni govornici engleskog jezika i sve je za da se pomogne ljudima da nauče engleski. Ma stalno ono kraj. Sjeća se još jedne stvari, trebate dati 10% prihoda crkvi. Mnogim ljudima je to dosta neobično. Zaboravljaju crkvene poreze ili što država daje neopisive svote. Da, moramo imati na umu da crkva Isusa Krista svetaca posljednjih dana ne prima nikakvu financijsku pomoć od država. Ma da. Ne. Mi smo potpuno neovisni, ovisimo isključivo o donacijama naših članova i prijatelja. Pitanje desetine je zapravo stari zakon. Prakticiran je u drevnom Izraelu. Malahija zapravo završava jednu svoju knjigu sa time, sa prekorom gospodina Izraelcima da nisu plaćali desetinu. Vidimo zapravo i sa apostolima kasnije da su tražili od članova Kristove crkve da daju doprinose. Pošteno. I kada je crkva obnovljena, jedan od zapovjedi koji je obnovljeno, koji je gospodin dao preko Josepha Smitha, jest zakon desetine za izgradnju njegova crkva, kao i mogućnost davanja drugih prinosa koji se koriste recimo za humanitarne upravo potrebe. Upravo sam to htio reći. A jedan od humanitarnih radova je i predavanja u krajnjem slučaju i učenje engleskog jezika. Bili ste divni. Hvala. To je bio Miljenko Babić iz Crkve Isusa Krista, svetaca posljednjih dana u Zagrebu, kojem najviše zahvaljujem na gostovanje. Hvala vama. Docent doktor znanosti Vesna Ramljak, doktorica medicine, bavi se onkološkom patologijom i kliničkom citologijom. Ne bojte se, sve će nam lijepo objasniti, iako je riječ o bolesti od koje svi strahujemo. Primijetili ste da nikada nemam papire, da nikada ništa ne čitam, ovaj puta moram pročitati ili je to trebam, ništa se u životu ne mora. Ovako, docent doktor znanosti Vesna Ramljak, doktorica medicine, voditeljica odjela za onkološku patologiju i kliničku citologiju u Ilici, Kliničkog zavoda za patologiju i citologiju Ljudevit Jurak, kliničko-bolničkog centra Sestre Milosrdnice. I, i onda kaže, doktorirala je 2010. na prirodoslovno-matematičkom fakultetu. Zatim je završila 4 stručna poslijediplomska studija, ultrazvuk u gastroenterologiji, klinička citologija, menadžment u zdravstvu i patologija, te poslijediplomski tečaj umijeće medicinske nastave. Pa onda postala docentica, pa sudionik svega i svačega. Dobar dan. Dobar dan. Pa što vam bi, nemate pametnijeg posla nego samo učit. Pa to tako treba. A tako treba, odlično. E sada, dajte vi to nama pojednostavite.
Što vi to stvarno radite? Pa evo, ja radim u klinici za tumore. Radim već jako dugo, tamo sam otpočela svoju specijalizaciju 1992. godine i ja sam specijalist kliničke citologije prvenstveno. I radim i ultrazvuk jer sam završila i taj poslijediplomski, tako, obzirom da je ultrazvuk nama jako bitan kod punkcija. Mm-hmm. Jer moramo točno imati uvid u to gdje ulazimo sa iglom i odakle uzimamo materijal i na licu mjesta procjenjujemo da li je taj materijal dobar, da li treba ponoviti punkciju i cijelo to vrijeme biti u nekakvom u nekakvom prijateljskom odnosu s pacijentom. Dakle, pacijent nije stvar, mi ne radimo to da uzmemo materijal od njega, mi cijelo vrijeme, odnosno ja mogu reći za sebe, razgovaram sa pacijentom, objašnjavam šta ćemo, kako ćemo, evo, i na osnovu tog staničnog materijala procjenjujemo o kakvoj se bolesti radi. Dakle, citologija je jedna složena dijagnostička metoda koja je dio patologije, samo jedan nivo koji je zapravo stanični nivo. Patologija je histologija, to je tkivna dijagnostika, ovo je stanična dijagnostika. Tako da mi koji radimo citologiju moramo jako dobro znati i patologiju da bismo mogli biti dobri citolozi. Jel se vi bojite punkcije? Da. Da, ja to radim već dugo, to sam se naučila davno. I evo, svi moji studenti znaju, odnosno moji specijalizanti, da nipošto se ne smiju raditi punkcije na slijepo. Uvijek moramo imati taj monitoring ultrazvuka, moramo vidjeti gdje smo, moramo pratiti svoj put, moramo vidjeti gdje su krvne žile u odnosu na šta ulazimo iglom i tako. Obično je ta pretraga kratka, ali ljudi se boje jer čitaju puno po internetu, onda puno tako sa svojim susjedima razgovaraju. Oni koji imaju neko neugodno iskustvo jako vole prenositi svoja neugodna iskustva, za razliku od onih koji to prođu onako, ne znaju im da su bili, i to je normalno. Ja sam jako sretna kad pacijenti iziću nasmijani. Naravno da u našu ustanovu niko ne dolazi potpuno relaksiran, niti jako sretan što mora tu biti, ali mi svakako nastojimo im olakšat kroz razgovor, kroz jednu empatiju, kroz jednostavno jedan fini feeling koji morate imati prema pacijentu. Često sam čuo da je punkcija vrlo problematična, jer ako se nešto dira, napravi se punkcija, i to da onda mogu nastati problemi, štete, divljanje, tkiva i tome slično. Ne. Govorimo rekla kazala. Da, pa to vam je to rekla kazala. To je zapravo, mi radimo sa vrlo tankim iglama, to su atraumatske igle, to je takozvani fine needle aspiration biopsy, što koriste vani. Dakle, nema boli, nema... Pa čujte, boli ima. Nije mala neugoda, ali... To je neugoda. Sad da. Sve u ovisnosti gdje je ta promjena u koju mi idemo. Nekad se zna dogoditi da ja napravim punkciju, da nam pacijentica kaže, pa zar je već gotovo? Mm-hmm. Nekad neko ko već dođe ekscitiran, ko je nervozan, ko je uplašen, njega naravno da više boli jer je sav u grču i ne može se opustiti bez obzira koliko mu pokušavam objasniti da njemu će biti lakše ako se opusti. Mislim, i sama sam bila na punkcijama i sama sam zapravo imam iskustvo punkcije kad su mene punktirali. E, to me zanima. Uh-huh. Znači, išli ste na punkcije. Uh-huh. Znate što su punkcije, to je vaša velika prednost. A kad su baš rađene punkcije, dajte, ispričajte baš vaši osjećaj, boli, neugode, iščekivanja. Evo, ovo sve, znate šta, to vam je kao... Recimo, konkretno ja se najviše bavim promjenama u dojkama, štitnjače, tako, najviše se dojkom bavim. I sad, naravno da žena koja dođe je u jednoj nervozi, dakle ona dođe, ona traži odgovor. Mi najprije s njom moramo odrazgovarati, vidjeti što ćemo punktirati, kako ćemo, da li ćemo, da li uopće mi to možemo ili ne možemo. Kod promjena koje su jako velike i kod promjena koje to zahtijevaju, gdje postoje indikacije, naše pacijentice idu na core biopsije, to su pak uzimanje materijala, to više nije stanični materijal, to je tkivni materijal sa puno debljim iglama, i taj materijal ide na patohistološku dijagnostiku i to je nešto drugo. Tako da ljudi miješaju citološku punkciju i core biopsiju, dakle to su dvije različite stvari. Materijal koji mi uzmemo možemo vrlo brzo obraditi, naša pacijentica može vrlo brzo doći do odgovora na pitanje da li ima rak ili nema rak. Jer ono što sam ja vidjela kroz sve ove godine koliko radim je da svi naši pacijenti mogu podnijeti dijagnozu.
ali oni nikad neće zaboraviti način na kojem je to rečeno, koji su to bili uvjeti, kako im se reklo i brzina kojom su dobili svoju dijagnozu. Iščekivanje je nešto što je najgore. Znate, nije jednostavno kad neko čeka 7, 10 ili 15 dana na svoju dijagnozu u odnosu na recimo pola sata ili sat kada mi njima možemo to dati. Tako brzo? Možemo, zato što smo, mislim, kvalificirani smo za to, jako dugo radimo. Mi imali smo tu jednodnevnu dijagnostiku, dakle mi obradimo pacijenta u jednom danu i naš pacijent već, ne znam, do kraja radnog vremena ide doma i zna što mu je. U jednoj emisiji bila mi je i gošća doktorica Vanja Bašić-Kes. I onda sam spomenuo primjer jedne svoje pacijentice na bioenergiji koja je bila kod liječnice s kćerkom koja je ustanovljena da ima multiplu i ona je mrtvo hladna odgovorila na mamino pitanje, sve što vas zanima imate na internetu. Meni je to neshvatljivo. Meni je to neshvatljivo jer ljudima ne treba internet, ljudima treba interakcija. Ljudima treba objasniti točno i odgovoriti na svako njihovo pitanje. Imate li vremena? Pa moram imati vremena. Vrlo često nemam vremena. Da, znate, pitam za te razgovore. Ja ne mogu reći da sam isto otkrvio od mesa, isto znam biti nervozna, isto znam da me čeka milion... A u krajnjem slučaju niste ni psihijatar. Upravo, to je sad drugi problem što mi u biti nismo obučeni. Mi kao liječnici koji radimo što u onkološkim ustanovama, što u drugim ustanovama, što ne moraju biti nužno onkološke, jel? Mi nismo obučeni na koji način saopćavati pacijentima dijagnozu, na koji način sebe pripremiti, na koji način sebe sačuvati. Jer ono, omnia mea mecum portam. Prema tome, sve ono što ja proživim, doživim i sve ono što proživljam s pacijentom ostavlja naravno duboke traume i na meni koje ja nosim svojoj kući. Dakle, ja to donesem kući i stresem u svoju kuću. A to moji ukućani, niti moj suprug, niti moja djeca ne zaslužuju. Niti moj psičak. Psihijatri recimo imaju svoje kružoke, savjetuju se da. To, vi to nemate. Mi to nemamo, nažalost. Evo, mi se jako trudimo da se to uvede. Kod nas je sve jako sporo. Neke osnovne stvari se ne uvode. Na neke osnovne stvari se ne obraća pažnja. Jer medicina nije samo kirurgija, medicina nije samo kemoterapija i zračenje. Medicina je puno šira. Dakle, ako imamo holistički pristup prema pacijentu, onda moramo imati u vidu da svi drugi parametri imaju jako važnu ulogu za pacijenta. Jer svi se kunu u pacijenta, ali vjerujte mi, to nije baš tako. Govorite o dojci. Mm-hmm. Atribut žene. Nešto kod vas žena najvažnije na određeni način. Pa, u smislu tijela, izgleda tijela. Pa važno je, ja ne mogu reći da nije važno, ali to je prvenstveno... Muško gledanje. To je muško gledanje, tako je. Ja mislim da većini žena to nije toliko bitno. Zapravo, najbitnije su te dojke zdrave i najbitnije da one imaju svoju funkciju, to znači prehraniti svoje dijete. Sada, nažalost, u bolesnom dijelu, kada dolazi do one ružne stvari, do pojave karcinoma, znači treba odstraniti dojku i tako dalje. Kako se vi nosite s time kada budete upitani što dalje? Pa ja, mene uvijek kad pitaju pacijentice, ja kažem ja bih to tako. Aha. Ja uvijek znači, kažem vlastiti kut gledanja, ja, pošteno. A vi imate mogućnost 1, 2, 3, 4, 5. Dakle, vi razmislite i odlučite što je za vas hoćete najbolje. Hoćete uvjeti, hoćete osobe zojke, hoćete novu dojku, umjetnu. Da vam kažemo, naše je da vam kažemo, dakle, naši su stvarno dobri ljudi koji rade u bolnici i pogotovo naši kirurzi su vrlo obzirni i oprezni. Pogotovo ova mlađa generacija koja dolazi, oni čak postaju nježni, evo. Čak postaju krasno. Nježni. A mogu vam reći da i dosta znaju. Ma ja njih jako volim i tako, nema tu više te stigme, kirurzi, muškarci, žene, nema to veze. Oni jako slušaju, mi jako lijepo razgovaramo, možda izmijenimo iskustva. I što se prije nije nikad događalo da oni dođu zapravo k jednom patologu ili jednom citologu i šta ti misliš, šta se tebi čini i tako, da dosta sad tu ima razgovora. Ali vratimo se na žene, velim, njihovo je pravo da znaju. I to je svakako, pravo svakog pacijenta je da bude upućen u svoju bolest. Naravno, mi procjenjujemo da li je to pacijent sposoban primiti na ovaj ili onaj način, pa uvijek nekako nastojimo to
prilagoditi upravo osobnosti osobe koja sjedi preko puta. Mm-hmm. Jer neko to može podnijeti. Gospođo, nažalost, imate malignu bolest i mi ćemo to, to i to, a nekom ćete to reći na jedan drugi način, mm-hmm. da to baš nije najbolje i da će biti puno bolje za nju da se to operira ili da se, ne znam, sad već modus operandi je raznolik u liječenju dojke, tako da ima puno načina na koje se može pristupiti. Ovako, kada gledate općenito, kako to danas izgleda? Ajde, recimo u Zagrebu, sumnjam da imate, a možda imate ovoga pregled čitave Hrvatske, ovaj vaš segment, koliko je to razvijeno, koliko je raspoređeno, mogu li to u svakoj bolnici očekivati bar dio postupka? Pa, ja sam dugo u tom poslu, a usput sam i u udruzi Evropa Dona kao predsjednica Europskom bordu i tako, i jako sam upućena u taj europski plan borbe protiv raka i naš taj nacionalni strateški okvir koji ne zna se kad će zapravo početi, ali puno se radilo na tome i mi jako dobro znamo što treba. Dojka je specifičan organ, ja govorim o tome jer se s tim najviše bavim. I ono što je preporuka Europe, da u biti dojka se tretira u breast unit centrima. Dakle, centri koji se bave dojkom. Mm-hmm. Ono znači, specijalizirani centri koji imaju najviše kilometara, najviše pacijenata, najviše iskustva. Jer, čujte, nažalost, ne može netko imati iskustvo ko operira dvije dojke mjesečno. Točno. Ili dijagnosticira tri dojke mjesečno, ili mi koji zapravo imamo trećinu patologije u Hrvatskoj. Mm-hmm. Jer meni kad specijalizanti dođu i kažu, pa kako to znate? Pa ne znam ja to zato što sam ja nešto pametna ili zato što sam ja pročitala. Svakodnevno. Jednostavno sam stara. Mislim, pod navodnicima. Da, sad sam još ma ne, nego znate, kad radiš svaki dan, kad radiš svaki dan i kad imaš povratnu informaciju, dakle, ako ja nešto dijagnosticiram, uh-huh. a nemam povratnu informaciju da li je to stvarno bilo to, onda imam krivu sliku toga da li ja znam ili ja ne znam. Ali kad ja dobijem potvrdu moje dijagnoze, onda znam da sam na dobrom putu i svaki danom sve više zapravo rasteš u svemu tome. I za kraj, što biste preporučili, odnosno poručili ženama, ali prije preporučili? Ono što je preporuka i o čemu ćemo jako puno razgovarati u 10. mjesecu, koji je cijeli mjesec borbe protiv raka dojke, da se okrenu sebi, da shvate koliko je bitna prevencija, odnosno kad kažem prevencija, ne mislim da jede mrkvu i brokulu, nego mislim na prevenciju redovitog odlaska na preglede, čak i mlade žene, čak i trudnice, čak i dojilje. Dakle, rak se javlja, počinje javljati, može se javiti u vrlo ranoj dobi. Dakle, ne smijemo zanemariti osnovne simptome, odlaziti redovito na preglede i tada niko ne može garantirati da nećeš dobiti rak. Ali ako se rak otkrije u ranoj fazi, on je izliječiv gotovo u preko 95% slučajeva. Najgore što ljudi kažu da nemaju vremena za sebe. Da. Da, znači uzeti dojku pa malo ispipati. Svaki mjesec. Pa tražiti. To je tako jednostavno. Ali nema vremena. A čujte, ima vremena za nokte i za umjetne trepavice, a za ovo nema. Mislim, meni je to jako žao. To je, ali se onda poslije ima vremena, nažalost. Onda se ima vremena za sve. Kada dođe zlo. Znate, kada dođe zlo, onda treba sad pa sad. Uh-huh. I onda smo mi krivi jer su liste čekanja, jer nema vremena. Samo zato što, znate, u bocu od litre ne mogu stati 2 litre. Nipošto. Jesmo bili pametni? Ja mislim da jesmo. Najljepša vam hvala što ste odvojili vrijeme i hvala došli u emisiju. Pričat ćemo mi još o takvim stvarima. Da, hvala lijepa i još jedan put. Hallo, grüß euch. Heute wieder eine Gentleman's Rule am Rande. Viele kennen es von euch. Sakko, Weste, Mantel. Welchen Knopf lasst man offen? Welchen macht man zu? Gibt es eine Regel? Ja, es gibt eine. Man sagt immer, den letzten Knopf soll man offen lassen. Sei es Sakko, sei es Weste, unterster Knopf offen. Das gleiche beim Mantel, bitte den untersten Knopf offen lassen. Saša Medaković je član uprave Nuklearne elektrane Krško, u kojoj je savršeno profesionalna služba za odnose s javnošću.
Nuklearna elektrana Krško jedna je od najsigurnijih u svijetu, a vjerovali ili ne, možete je i turistički posjetiti. Svašta nam prognoziraju, između ostaloga, da će nedostajati energije, čak i one koja služi za grijanje. Grijat se možemo i na struju. Struja dolazi iz različitih izvora, jedan od njih je i nuklearna elektrana Krško. Malo se o njoj govori, ali bih prije nego pozdravim gosta rekao da spada u najsigurnije u svijetu. Gost mi je član uprave nuklearne elektrane Krško, gospodin Saša Medaković, kojeg ću pitati je li to stvarno istina. Dobro večer. Da, to je istina. Nuklearna elektrana Krško spada u sam vrh po sigurnosti prema objektivnim pokazateljima koji inače dolaze od strane međunarodne organizacije VANO, koja nas ocjenjuje sve nuklearne elektrane. Bez obzira što ste na trusnom području, na granici dvije države, krvelikog grada. Pa da, bez obzira na sve, mi se trudimo i uspijevamo elektranu voziti na siguran način. U svijetu postoje neke već elektrane koje su zatvorene, nekima se približava kraj vijeka trajanja, pa sada rade na tome da bi ipak malo produžili zbog ove energetske krize. Do kada će raditi nuklearna elektrana Krško? Mi smo kao nuklearna elektrana Krško upravo u postupku produljenja životnog vijeka. Drugim riječima, planiramo raditi još minimalno 20 godina. A to je izvedivo? Da, to je izvedivo, jer mi moramo biti jednako sigurni zadnji dan pogona kao što smo bili prvi. Ili čak, možda malo čudno zvuči, ali mi smo danas sigurniji nego što smo bili 1983. kad smo krenuli u komercijalni. Kroz nova znanja, tehnologije? Kroz nova znanja, kroz nove sustave, nove tehnologije, značajna ulaganja i kroz ono što je najbitnije, kroz visoku razinu sigurnosne kulture koju u svojoj firmi provodimo. Ona je u vlasništvu dvije države. Tako je. Slovenije i Hrvatske. Tako je i uprava, tako su zaposlenici. Zajednički se dogovarate, odlučujete. Točno. Jeste li razmišljali kako bi bilo lijepo da imate nekakvu elektranu blizanca? Izvorno je to tako bilo i zamišljeno. Ozbiljno? U originalnom ugovoru koji je potpisan 1970. godine, tada između Hrvatske i Slovenije, je bilo plan da se grade dvije elektrane. Prva u Krškom, a druga negdje na području Hrvatske. U konačnici je u Hrvatskoj bila odabrana lokacija Prevlaka, ne Prevlaka kod Dubrovnika, Prevlaka kod Zagreba. Danas je tamo vrlo blizu se nalazi IKEA. Ali je 1987. u potpunosti ta ideja bila napuštena. Zbog novaca, pretpostavljam? Ne, zbog Černobila. I tadašnjeg moratorija na nuklearnu energiju koji u bivšoj državi bio donesen. Danas, znamo Černobil, znamo još neke situacije u svijetu, kada pogledamo, isplatili se u današnje vrijeme ulagati u nove nuklearne elektrane? Pa, ulaganje u nuklearnu energiju je dugoročno ulaganje i teško je to govoriti od danas do sutra. Dugoročno se to isplati i to pokazuje recimo poslovanje naše nuklearne elektrane koja je kroz cijelo svoje vrijeme bila izuzetno učinkovita u smislu ostvarivanja nekakve dodane financijske vrijednosti. Nove elektrane se sigurno dugoročno isplate, pogotovo u smislu dobivanja dodatnih potrebnih količina energije, koje u konačnici uvijek onda i financijski su popraćene na neki odgovarajući način. Kako izgleda radni dan u nuklearnoj elektrani Krško, recimo po nekakvoj hijerarhiji? Pa nuklearna elektrana je vrlo slična bilo kojem drugom industrijskom postrojenju. Znači mi radimo 0,24, tako da imamo svoje dio radnika koji radi u smjenama. Dio radnika radi od 7 do 3, to je naše tipično radno vrijeme, i obavlja razno razne poslove. Od administrativnih pa do stručnih, tehničkih poslova održavanja, poslova inženjeringa, izgradnje nekakvih novih tehničkih sustava koji su potrebni
puno ima papirologije, puno ima administracije, ništa se u nuklearnoj elektrani ne radi, a da to nije prije na neki način odobreno, propisano i kroz procedure provedeno i provjereno. Tako da je vrlo slično kao i svakom drugom industrijskom objektu sa naglaskom na sigurnost. Kada se vozim autocestom prema Ljubljani i onda na ovom jednom odsjeku između Brežica i Krškog, može se lijepo vidjeti elektrana ako ide se u pravcu Ljubljane s desne strane. Koliko ja stvarno vidim od te elektrane? Koliko je toga pod zemljom, koliko je nad zemljom? Pa vidite sve, nema ništa pod zemljom. Samo manji dio temelja i reaktor je jednim dijelom pod zemljom. Ostalo je sve nad zemljom. Nevjerojatno. Čovjek bi očekivao da je to negdje skriveno. Ne, nama zaštitu od potencijalne nuklearne nesreće i ispuštanja radioaktivnosti prvenstveno pruža takozvani zaštitna zgrada. To je ta velika zgrada plave boje koju vidite, koja se sastoji od armiranog betona, otprilike jednog metra debeljine, i unutra još ima oko 10-15 cm debela čelična posuda. Ona predstavlja branu u slučaju ispuštanja radioaktivnosti. Ako ne ulazim u nekakve poslovne tajne, odakle nabavljate gorivo? Kako to ide inače? Uh-huh. Znam da, ispričavam se, postoje zabrane uvoza, zabrane izvoza, postoje svašta u svijetu. Pa, inače je jedan dio industrije proizvodnje nuklearnog goriva je kontroliran od strane Ujedinjenih naroda, Međunarodne agencije za atomsku energiju, i samo određene zemlje u svijetu smiju imati tu tehnologiju. A taj dio se odnosi na obogaćenje goriva. Ostalo je manje više slobodna tehnologija i može se kupovati i nabavljati bilo gdje od onih proizvođača koji to nude. Danas mi imamo dugoročni ugovor sa jednim poduzećem koji se zove Urenco. To je jedna britansko-nizozemska firma koja nam nabavlja uran i obogaćuje ga do razine do koje mi trebamo. Tada ga isporučuje u Sjedinjene Američke Države, u njihovu tvornicu Columbia, poduzeću Westinghouse, s kim imamo dugoročan ugovor koji nam proizvodi gorive elemente za našu elektranu. Tako da je to jedan komercijalni posao koji mi na svjetskom tržištu... No, kako ste rekli, tvrtka kao svaka druga. Ali, postoji nešto, a to je, recimo, otpad. Imamo i toga, da. Što s time? Pa, tu su velike, velike razgovori, pregovori, gdje je, kamo, što s time? Mi imamo, osim naše električne energije koji je željeni proizvod i razlog zašto nuklearna elektrana postoji, mi imamo još jedan nus proizvod, a to je radioaktivni otpad. U 40 godina pogona do danas smo ga proizveli nešto manje od 2500 kubika. Koliko bi to ovako bilo na pogled? Pa to vam je otprilike kocka rubova 10 puta 20 puta 10. Samo? Metara, da. Ali opasno? Pa nije bezopasno u svakom slučaju. Ne bi toliko bilo prijepora oko toga i toliki novci se ulagali da je ona potpuno bezopasna. Ali isto tako danas postoje tehnologije, iskustva i objekti u kojem se takav otpad na primjeren način zbrinjava u potpunosti. Mm-hmm. Za razliku od drugih industrija, mi svoj otpad u potpunosti kontroliramo od samog izvora pa do kraja. I što će biti s time? Tu su stalno neki razgovori, Slovenija, Hrvatska, pa određena područja, svi govore ne radi umrit od gladi, nego da im se plaća odšteta za korišteno zemljište. Pa u ovom trenutku dogovor je takav da Hrvatska zbrine svoju polovicu radioaktivnog otpada i planovi su da to učini u jednom bivšem vojnom postrojenju na Čerkezovcu kraj Dvora na Uni. Postoji u Hrvatskoj organizacija, zove se Fond za financiranje razgradnje nuklearne elektrane Krško, koja ima zadaću i radi na tome da to i ostvari. Mi kao nuklearna elektrana imamo zadaću isključivo brinuti se o sigurnosti otpada tamo gdje nastaje i skladištiti ga dok ga vlasnici ne preuzmu. To su Republika Hrvatska i Republika Slovenija. A sad malo o vama. Kad sam gledao životopis, dosta ste toga prošli. Očito ste baš pravi stručnjak za elektranu, nuklearnu elektranu.
Pa ja u pravilu ne volim baš, moram priznati, govoriti o sebi osobno. Mogu vam reći da sam završio nuklearnu energetiku kod profesora Feretića, koji je bio doajen nuklearne energetike u Republici Hrvatskoj i tehnički direktor nuklearne elektrane Krško u vrijeme izgradnje. To je bilo na Fakultetu elektrotehnike i računarstva, tamo negdje, danas već davne, 98. Nakon toga sam na istom fakultetu i magistrirao. Neko vrijeme sam i radio na tom istom fakultetu. Poslije sam radio u jednoj konzultantskoj firmi na poslovima vezano uz nuklearnu elektranu Krško. Jedno 4-5 godina, zatim sam se pridružio novo osnovanom regulatornom tijelu u to vrijeme u Republici Hrvatskoj za područje nuklearne sigurnosti i radiološke sigurnosti, gdje sam krenuo kao inspektor i tamo negdje 2013. sam postao ravnatelj. Što sam bio do 2019. kad sam prešao u nuklearnu elektranu. Rekli su oni bolje da vi budete kod njih nego da kontrolirate, je li to tako bilo? Pa, ne bih baš to tako rekao, ali evo, mogu reći da mi je moja profesionalna karijera bila stalno vezana uz to, slušam vas i cijelo vrijeme vezana uz nuklearnu. Kako to da ste uopće krenuli u tom pravcu, još kažete fakultet računarstva i pri tom fakultetu je jak bio, još uvijek je dio vezan za energetiku. I u tom dijelu, u to vrijeme, kadrovi za nuklearnu elektranu Krško su se i obrazovali na tom fakultetu. Mm-hmm. Negdje drugdje, uglavnom je to vezano uz strojarske fakultete, u Hrvatskoj je bio slučaj da je to bilo vezano uz tadašnji elektrotehnički fakultet, danas se on zove FER. I za kraj, zračite li? Pa ja znam da ne zračim, jer se redovito za to kontroliram. Da, znači redovita je kontrola svih zaposlenika i sve je normalno. Da, mi u pravilu sigurno poštujemo sva ograničenja koja imamo i doza na samoj lokaciji, kao i ispusti su ispod onoga što je dozvoljeno. Znači, zanemarimo. Dakle, nuklearna elektrana Krško je sigurna, tamo su stručni ljudi koji brinu o nama i koje ću zamoliti da proizvedu što više struje da nam bude topla i ugodna zima za one koji recimo nemaju neke druge izvore energije. A vama, što reći, najljepša hvala što ste došli u emisiju, jer u elektrani je uvijek puno posla. Hvala na pozivu, da, upravo se pripremamo za redoviti remont koji traje mjesec dana i događa se svakih 18 mjeseci, tako da negdje tamo 1.11. 2.11. nadam se da se vidimo na punoj snazi na mreži. Dogovoreno. Hvala lijepa. Hvala vam. Eto, drage gledateljice i gledatelji, niti sam ja ozračen, niti ste vi ozračeni. Govorili smo o zdravlju, govorili smo o vjeri, znači sve nekakva pozitiva. Pa ostanite mi takvi, pa do sljedeće emisije na vašoj omiljenoj televiziji. Hvala vam lijepa.